Budući da nam je Hrvatsko-katoličko sveučilište i Institut za povijest iskazao tako veliku čast, dao priliku da ono što je nama najviše u srcu surađujemo, zato ću ja vas pozdraviti riječima: ovo je dan što ga učini Gospodin. Dan suradnje. Da, ovo je dan nove svjetlosti i dan novih mogućnosti koje nam je nadahnuo Gospodin. Veličanstveni gospodine rektore, cijenjeni gospoda dekani, direktore, poštovani svi profesori ovoga sveučilišta, dragi svi djelatnici, poštovani organizatori i predavači na ovome studijskom danu, dragi svi sudionici, studenti, predstavnici medija različitih ustanova. Dok sam kao siromašan pastir bez oca i ikakvih sredstava u našoj obitelji napasao domaću živinu po bregovima tako tipičnim za našu Dolensku, to je dio Slovenije kako znate, u jednom sam trenutku osjetio da visoko nada mnom sve nekako doslovce bruji i nazire se vječnost. Ne mogu sam pojasniti toga trenutka u mojoj ranoj mladosti, ali tad sam obećao Gospodinu da ću mu rado biti u službi povezivanja. Može se reći da je jedna od najvećih povijesnih pobjeda naše crkve, upravo katoličke crkve, to što je zaživjela u strukturi, u tijelu, tu povezanost. Odatle ime Universitas. Crkva nije dozvoljavala da bi podijelili duhovno i tjelesno nebo i zemlju. Dakle, ta povezanost između vidljivog i nevidljivog svijeta, čudesna povezanost između tijela i duha, i time je crkva počela i koncipirati i ustanavljati univerzitete. Donosim vam dakle najljepše pozdrave i najdublje želje za blagoslovljene domete i visoku studioznost vaše drage ustanove. Papa Ivan VIII, kako znate, prvi je pismeno zabilježio ime našega grada i to na slavenskom jeziku Beograd. Od toga 17. travnja 878. godine pa nadalje svi ostali nasljednici svetoga Petra budnim očima prate i ovaj grad, koji se ponosi, već ste rekli, posebnim genijusom loci, ušćem, susretom dviju rijeka. Da, može se reći da je pravo ime našega grada Ušće, kraj susreta. Nije samo Sveti Ivan Kapistran, papin izaslani godine 1456. godine, s ostalim obranio slobodu Beograda. Dozvolite da mi da kažem, da time vidite odakle dolazim, a vi svi znate, ali tada je od istog jednog velikog branitelja Beograda izgubio poznati celski grof Ulrih II., i od tada je zapravo i Slovenija počela strašno padati. Ne samo dakle Sveti Ivan Kapistran, nego za tu slobodu i Beograda i ostalih zemalja žrtvovao se i blaženi Marko iz Avijana. Kada je najprije pomogao pobjedu kod Beča, došao je sve do Beograda. Kako znamo, u istim godinama Papa Pio II. Umro je tad u Anconi čekajući vojsku iz Europe da bi, kot je sam zapisao, oslobodio Smederevo, kapiju Balkana. Ali ona, vojska, nije došla. Kao što nije došla ni potrebna pomoć te teške godine 1521.
tada se ta ista Evropa našla strahovito podijeljena, boreći se reformacijom i drugim nutarnjim raskolima. A te nutarnje podjele majke Evrope uvijek su bile zlokobne. Upravo zato mislim da moramo mi na tim prostorima jače surađivati. Trebamo dakle činiti sve da nadjačamo ponore podjela, da nadjačamo nečisti zrak samodostatnosti. Zato upravo s velikom, ali nadasve poniznom solidarnošću sudjelujemo u ovome danu i želimo svima obilje nadahnuća i mnoštvo, što rekoh već na svetoj misi, mnoštvo pozitivnih iznenađenja. Iskreno čestitam svima i hvala vam za sve što ste priredili, organizirali. Hvala lijepa.